stvarno jako malo čitam. Baš prvenstveno čitam ovako vijesti normalno iz svijeta i to. Nogometne vijesti iz svijeta, ali u vezi HNL-a i sportske poslije utakmice da čitam, ne čitam stvarno, jer iskreno mislim da ti ljudi koji nas ocjenjuju, malo njih prošlo nešto što mi prolazimo i onda stvarno ima grdih opisa utakmice i opisa igrača nakon utakmice, da se stvarno zgroziš šta mi moramo čitati o sebi, a ti ljudi koji to pišu, ja ih cijenim i nikad ništa ne bih rekao protiv njih. Ti ljudi su završili fakultet, znači školovani su ljudi, ali jednostavno sport je nešto drugo i ako nisi prošao nešto što je svaki igrač ponaosob prošao od nas i što prolazi tokom tjedna i ne znaju ljudi u kakvim se situacijama nalaziš, i onda da moraš neke stvari čitati, što će čitati možda ne znam koji stotinjak tisuća ljudi u Hrvatskoj zato što si odigrao lošu utakmicu, mislim da to nije potrebno da se uopće zamaram sa time. I ono, normalno da kad čuješ da je nešto pozitivno super, ali stvarno jako, jako malo čitam, čak gotovo nikad sportske novosti. Mm-hmm. Ja ne čitam, ja samo slike gledam. Šta ću? Vidim ocjenu, zaklopim sportske, jer ko što je on rekao, rijetko kad bilo koji novinar koji nas ocjenjuje, dosta puta se znalo desiti da ljudi uopće nisu na utakmici, mm-hmm. već da ocjene kako je neko rekao. Tako da, kao što je i Kale rekao, ja cijenim njihov posao, to je isto težak posao, zato što ako ti nekog ocrniš, taj neko će te, ne, odbit će ti idući put, neće ti dati izjavu, bla bla, puno tu ima problema, ali smatram da isto tako nemoguće da pobjedimo Hajduk kući ili pobjedimo, ne znam, negdje vani i da dobiješ 6,5. Znači, mi ko Gorica pobjedimo Hajduk, pobjedimo Rijeku, dobiješ, igraš dobiješ 6,5. Meni je to nepojmljivo, pa nismo pobjedili ne znam koga u prvoj županijskoj ligi, tamo pa i 6,5, jel jedva ono 2-1 je bilo napeto. Ili odigraš 0-0 protiv Osijeka i to je loš rezultat, na primjer. Doma Osijek koji ima budžet od ne znam koliko miliona eura ili kuna, nije bitno. Tako da, mislim da se sad ne uzme samo da mislim nešto loše. Nije sad, prošle godine sam bio proglašen u sportskim novostima ko najbolji golman i normalno da je to lijepo za vidjeti, da se onda i pohvalim i da mogu nekom reći. Normalno da nešto i znači te sportske novosti, ali jednostavno mi igrači ne smijemo to primati previše k srcu i bolje za igrača koji prima to k srcu da ne čita i da jednostavno to ne gleda. Kod mene, ja ne primam to previše ono k sebi, ali jednostavno ne želim dolaziti u napast uopće da otvaram sportske novosti da bi ja vidio kako sam ja igrao, a vjerujte mi da je svaki igrač prema sebi toliko kritičan i samokritičan da ne treba otvarati sportske novosti nakon što odigra lošu utakmicu.